Razgovor s računalom kao u znanstveno-fantastičnim filmovima uskoro bi mogao postati stvarnost. Užurbano se radi na takozvanim virtualnim govornim agentima s kojima ćete primjerice razgovarati u internetskim trgovinama. Tehnologija potrebna za ostvarivanje tog projekta razvija se i na Zagrebačkom fakultetu elektrotehnike i računarstva. Croatia is the best TV show on national television. Znanstvenici se već godinama trude stvoriti virtualnog agenta s kojim bi čovjek mogao razgovarati. Realizacija takvog projekta otvorila bi prostor raznim primjenama. Online prodavaonice, banke, razne recepcije tako bi dobile nove djelatnike koji ne bi bili samo uvijek ljubazni, već bi i njihov izgled mogao birati kupac, primjerice. Imamo razvijenu suradnju sa kolegama u Japanu na sveučilištu u Kyotu i na jednom sveučilištu u Tokiju, Seikei sveučilište, koji se više bavi umjetnom inteligencijom, tako da smo uspjeli zapravo posložiti zajedno više komponenti sustava koje su potrebne da bi se dobio zapravo taj konačni, recimo utjelovljeni razgovorni agent s kojim se može razgovarati. Dio napora u stvaranju virtualnih agenata odvija se na Zagrebačkom FAIR-u. Istraživački tim koji vodi profesor Igor Pandžić svakodnevno usavršava tehnologiju koja će nam jednoga dana omogućiti ravnopravni razgovor s računalno generiranim likom. Ono što smo mi napravili kao demonstraciju, čisto zato što je ovako dosta zgodno i atraktivno, je turistički vodič. Znači konkretno naš virtualni agent će vam dati koje kakve zanimljive informacije u Dubrovniku. Welcome to the city of Dubrovnik. My name is Dubravka and I am the tour guide agent. Dio istraživanja koji se provodi na FAIR-u nalazi se u domeni automatizacije pokreta lica virtualnog lika na bazi govora, animacija, gesti i pokreta, što su teme doktorata koje uskoro brane znanstveni novaci s FAIR-a. Ja sam uzela jedan jezik u biti koji se sastoji iz komponenti koji opisuje ponašanja, znači jedna komponenta je govor, druga komponenta je gest, treća komponenta je pokret obrva i tako dalje. To je sve potrebno sinkronizirati. U biti možda najteži dio bilo cijela ta arhitektura koja sinkronizira sve te pokrete. Područja koja obuhvaćaju razvoj virtualnog agenta vrlo su široka. Obuhvaćaju jezične tehnologije, umjetnu inteligenciju, elektroničke sklopove, računalni vid. Sve ove komponente svakodnevno napreduju. Je li to dovoljno da se naš voditelj uplaši za posao? Zapravo, najteži dio je ta umjetna inteligencija. Sad, ako imamo neku vijest, točno vijest koju on treba pročitati, možda bi se mogli stvoriti ti neke baze koje uz taj govor koji on treba reći planiraju pokrete. Znači, taj dio je jednostavniji, ali ovo je točno ti razgovorni agenti koji moraju obrađivati ulazni govor i stvoriti neko ponašanje, na osnovu toga to je već taj teži dio. Tako da bi možda ti voditelji mogli biti uskoro za 5 godina, da lijepo izgledaju baš tako. Sad neke druge stvari ne ovise baš samo o napretku čisto hardware, recimo ovaj dio umjetne inteligencije, to ne možete ga riješiti samo time da brute force nekakvom metodom da imate bolji hardware pa će sad stvari ići bolje. Potrebni su baš neki kvalitativni pomaci. Krajnji cilj, inteligentni virtualni agent s kojim ćemo razgovarati kao s pravim čovjekom, očito nije još tako blizu. Nemoguće ga je planirati, ali da će jednoga dana biti dostignut nije teško zamisliti. Puno teže je predvidjeti rezultate takvog dosega, koji će još jednom, poput interneta, promijeniti način na koji komuniciramo i svakodnevno obavljamo uobičajene poslove. Dobar dan! Ova animacija je napravljena pomoću lip synca.